Prvo, na tragu ovog što ste spominjali vezano za izbore, čuli smo, evo sada je popularno da imamo kandidate za premijera, pa smo to čuli da je gospodin Grbin i da je gospođa Benčić. Jeste li vi kandidat za predsjednika vlade nakon izbora? U Domovinskom pokretu smo pričali o tome i odlučili smo se ne baviti tom temom. Dakle, vrlo jednostavno da odmah svaku famu maknem, ukoliko budemo išli s tim, ukoliko to bude trebalo, da, uopće nemam problem s tom, bit ću to ja. Međutim, to nama nije tema. Dakle, u ovoj fazi gdje analize govore da je Domovinski pokret na 8% slati poruku da je Domovinskom pokretu bitno ko će sjesti u fotelju premijera, je za nas nešto što nije u našem domovinskom promišljanju. Znači da mi ljudima kojima, evo dok pričamo, ubijaju zadnje blago u vidu stoke, pričamo o tome gdje sebe vidim ja, gdje Čipe, je jednostavno, shvatite, tako mi osjećamo, je nešto što nije primjereno. Nešto što gura i kod ljudi izaziva promišljanje da je riječ o egu i da je bitno da se političari negdje smjeste i pozicioniraju, a da nisu bitni problemi. Znači, mi smo toliko daleko od te pozicije. Ponoviti ono što mnogi od vas sad ovih dana i pišu, ovo nisu izbori za premijera, ovo su izbori za saborske zastupnike. Pa ajmo vidjeti ko će koliko od ovih glasova, pa onda vidjeti ko će s kim koalirati, kako će se sastaviti iduća vlada, pa onda tek dolazi na stol ili u sklopu te zadnje faze tko će biti premijer. Znači, apsolutno, u slijed demografskog sloma, devastacije gospodarstva, rekordne inflacije, pada životnog standarda građana, Domovinski pokret ne želi slati poruku Hrvatskoj i hrvatskim građanima da je nama bitno ime i prezime premijera. Puno su nam bitniji rezultati koje će taj premijer izbacivati zajedno sa svojom vladom. I drugo pitanje, evo, u posljednjih nekoliko tjedana provlači se kroz medije da zapravo nudite suradnju Hrvatskoj demokratskoj zajednici, ali uvjetujete da ne mogu biti manjinci iz redova srpske nacionalne manjine. Pa komentar. Odlučno to sporavam, nešto tako bi nazreo da je čak i gospodin Plenković pomislio, dakle, apsolutno je riječ o zavaravanju ili samo zavaravanju. Jedini kontakt koji smo mi imali i spominjanje HDZ-a u tom smislu je bilo putem odgovora na pitanje isključujemo li suradnju sa HDZ-om, gdje je odgovor bio ne. I to je točka. To smo rekli za sve druge stranke osim SDSS-a i Možemo koje smo stavili po strani. Dakle, apsolutno pretendirati i ići u smjeru da Domovinski pokret se nudi HDZ-u ne pada nam na pamet. Vi ste jučer svjedočili jednoj žustroj raspravi i stavovima koji su sve samo ne prijateljski. Čak smo utemeljeno govorili o izdaji nacionalnih interesa. Jednako tako smo proljeto stražili smjenu premijera, ne zato što nam se ne sviđa Andrej Plenković, pardon, kao osoba, imenom, prezimenom. Nemamo tu uopće ne subjektivna promišljanja, o tome zadržavamo za sebe, ali iz aspekta gašenja rafinerije u Sisku, izvoza sirove nafte, apsolutno je čovjek trebao odstupiti davnih dana i više nije smio biti na ovoj dužnosti, a onda ajmo dalje o Grlić Radmanu, Banožiću i plejadi ministara, tako da apsolutno su ovo neutemeljene priče. Član uprave HEP-a je kupio stan od Pave Vujnovca debelo ispod tržišne cijene, peterosobni stan u centru Zagreba. Je li to sukob interesa, ukazuje li to na pogodovanje? Reći ću vam ovako, jako mi je žao i jučer sam čitao intervju od bivše predsjednice Povjerenstva za sukob interesa i rekao sam i kad je ta točka bila aktualna, jako mi je žao što je došlo do te smjene. Domovinski pokret je bio protiv smjene predsjednice i protiv bivše povjerenstva, jer smo smatrali da radi dobro svoj posao. Sa tim zadnjim izmjenama, po nama, došlo je do devastacije jednog od rijetkih ureda u ovoj državi koji je radio dobro svoj posao, koliko god nama bio kao dužnosnicima nekad naporan, ali je dobro radio svoj posao i nije gledao kroz prste. I volio bih vam reći da bi trebalo njima prepustiti da su cijelu stvar istraže i na kraju upoznaju nas mjerodavno
sa svim detaljima i o tome što je trebalo napraviti, što nije trebalo napraviti, kako se trebalo postaviti i imali tu elemenata moralne ili pak kaznene odgovornosti. Nažalost, bojim se i ne želim biti nepravedan prema novim članovima samog povjerenstva, ali imam zebnju i sumnju da u objektivnost samih nalaza, ne ulazeći u meritum stvari, jer nemam dovoljno podataka da bih vama, ja sad odgovorio u smislu je li zakon prekršen ili barem je li iz moralnih nekakvih aspekata riječ o sumnjivoj raboti. Ja vas upravo to pitam. Ako znate da je u današnje vrijeme cijena kvadrata takvih stanova preko 4000 eura, da netko to u bescijenje prodaje i to najmoćniji plinski biznismen u Hrvatskoj, član uprave državne Hrvatske elektroprivrede. Apsolutno, dakle, da se krivo ne razumijemo, apsolutno, ako govorimo u današnjem vremenu, cijena od 1600 eura, svi vidimo da to nije u redu. Međutim, govorimo o činjenici, čini mi se da ne govorimo o ovoj godini, kad je stan prodan, čini mi se, 21. ili? Svejedno. Dobro, kolika je cijena bila, bitno je znati, ne mogu o tim detaljima, kažem, ukoliko znamo da je nešto išlo jako ispod cijene, definitivno je sumnjivo, treba ispitati. Ne usudim vam se reći, jer je cijena, nažalost, rapidno rasla posljednjih mjeseci i godina. Rapidno. Ne usudim se reći, nemam u glavi podatak koliko je cijena bila u Zagrebu u pojedinom kvartu 21. ili 22. ne znam uopće. Jel, a je, kažem, ukoliko je bila, apsolutno, dakle, da me ne shvatite, sve što iole miriše na korupciju, treba istražiti, treba procesuirati, i to ne samo putem riječi, da se razumijem, to je stav Domovinskog pokreta. Ne, nema, nebitno o imenu, prezimenu, ponovit ću stav, poštujem u svaku hrvatsku tvrtku, svaki hrvatski OPG, međutim, svi su oni ispod interesa građana Republike Hrvatske i interesa Republike Hrvatske. Tako da sa tim, bilo pitanju stan, plin ili neka farma, svima sam za pomoć i Domovinski pokret misli da sve trebamo maksimalno gura da rade što bolje, da rade što više, da upošljavaju što više, međutim ne po cijenu urušavanja hrvatskih interesa i pljačke ili bilo kakvih koruptivnih radnje na štetu svih nas. Zbog čega Andrej Plenković ne smjenjuje Franu Barbarića prema vašem mišljenju? Prema mom mišljenju, događa se jedan sukob unutar HDZ-a gdje dvije struje međusobno ratuju i koriste aktere ove i one vrste, uglavnom mislim tu na kolege koje su u politici, ne na vas medije, jer zanimljivo, do sad je išlo putem medija, ovo mi je jedan kuriozitet gdje putem političkih platformi te dvije struje ratuju, obračunavaju se, govorimo o toj relaciji direktor HEP-a, ministar gospodarstva i skriveni igrači koji su iza. Tako da mislim da se radi o obračunu unutar HDZ-a. Najgore je ako u tom obračunu stradava ukupni potencijal i resursi Republike Hrvatske. To je ono što me smeta. Možemo nagađati, ali ne mogu to tvrditi. Ja ovako ću vam reći, mislim da ministar Medved ima jako puno grijeha iz aspekta neprocesuiranja ratnih zločina, iz aspekta grubora i na neki način narušavanja, urušavanja vrijednosti Domovinskog rata, o čemu je puno više evo zastupnik Mlinarić govorio. Međutim, ovaj prekršaj do kojeg je evidentno došlo, čitao sam isto u medijima, ipak je u razini, ja bih ga zadržao tu u razini, jedne omaške, nevođenja brige, dovoljno posvećivanja pažnje imovinskoj kartici. Koliko sam na brzinu iz članka iščitao, radi se o nasljeđivanju, ne mislim da je išta sporno. Međutim, opet kažem, nisam u detaljima, propust definitivno medijima, svakako zanimljivi, izvijestili ste i trebate izvještavati o svemu tome u čemu mi pogriješimo, ali bi trebali biti primjer u ovom društvu. Međutim, ne mislim da se radi o nekakvim inkriminirajućim radnjama, kažnjivim zatvorskim kaznama. Mislim da je riječ o previdu, propustu i, evo, kažem, ne mislim da je nešto od velikog značenja za širu javnost. Je li to stvarno toliki problem da tolika krpa političara ne uspjeva to?
E, upravo čitajući i slažem se, i zato kažem, podsjetila me bivša predsjednica povjerenstva koliko je zapravo bila kvalitetna i dobra, koliko je u materiji. I točno je navela glavne razloge i slažem se sa svima jer sam prošao i sam kroz to. Osim u jednom dijelu gdje je rekla, jednom dijelu, to nije kod mene slučaj, čak ni oni ne ispunjavaju kartice, nego im tajnici i tajnici ispunjavaju kartice, naravno da ljudi ne znaju sve detalje i da se dogodi previd, ali imate definitivnu kombinaciju svega onoga drugoga, da se uđe paušalno, da nije to težak dokument, ali morate si odvojiti vrijeme i sjesti i doista prikupiti dokumentaciju i popuniti. Onda to ide lako, do duše traje, ali to većina dužnosnika pristupi tome na brzinu, paušalno, u posljednji tren i onda se događaju previdi, s tim da vas molim isto da napravimo jednu ogromnu distinkciju. Jedno je kad vi zaboravite upisati jedan detalj koji je tipa vrijednosti 5000 nečega, bilo čega, a drugi je detalj kad vi napravite pod navodnicima privid, ne mogu vjerovati da je to privid, i ne upišete dividendu od 2.100.000 eura. To nisu iste stvari. Moje mišljenje, neka javnost sudi, neka povjerenstvo sudi, ali da napravite privid i sakrijete javnosti da vi dobivate 2.100.000 eura i to firmu koja posluje s državom, oprostite, za mene to trebala biti ostavka davnih dana i da sam ja premijer, to se ne bi moglo dogoditi. Moglo bi se dogoditi samo jedno. Ovako, imate cijelu povijest ispunjavanja, imao sam svojih grešaka, mislim da je čak i većina imate tu i formulacija koje vam se učine zašto radite izmjenu, pa ima tu nekoliko formulacija gdje lako kliznete, ali ništa, dakle, što bi bilo niti sumnjivo, niti dovodilo u nekako pitanje, porijeklo, način stjecanja i tako dalje i tako dalje. Imao sam vam recimo evo jednu situaciju, možda da vam opišem, ali sad uzimamo vrijeme, nećete vi to moći prenijeti. Dakle, dio imovine koju ste stekli nasljedstvom i u toj godini navodite da ste stekli nasljedstvom, ja sam iduću godinu kad smo prodali tu imovinu rekao da je to nasljedstvo, međutim, ispalo je da sam trebao to nasljedstvo jednom početi voditi kao svotu na računu. Tako da ima tih caka koji su baš detalji, mislim da zamaramo javnost, ali evo, otprilike je to ono što moram reći. A to je puno važnije da kažem jer sam imao to iskustvo. Vrlo često nama koji smo u oporbi, koji ne raspolažemo silnim novcima kao neki pa i tako reći utjecajem kroz medije, odvjetništva i sve drugo, je to povjerenstvo bilo zadnja linija obrane. Sam sam ga koristio nekoliko puta kad sam se našao pod hajkom optužbi za ovo i za ono, gdje me zapravo nalaz tog povjerenstva koje je radilo objektivno na neki način opravdalo i spasilo da nema kaznene prekršajne odgovornosti, nego čak ni moralne. Sjetite se one priče o kupovini zemljišta moga oca, gdje treba ići obilaznica. To je recimo slučaj gdje je povjerenstvo jasno izašlo i reklo da su gluposti, da stvari koje su se događale dvije druge dok ja nisam ni bio u politici, a radnja se događa 10 godina ili 15 iza, da ne mogu za to biti odgovoran ni po jednoj osnovi. Međutim, i mediji i naravno oponenti politički koriste takve lažne informacije da bi vas difamirali, da bi prikazali zapravo da mi svi imamo dividendu od 1.000.000 kuna i da otprilike od 1.000.000 eura i da lapamo gdje god stignemo. Nismo svi isti i na kraju krajeva mislim da to govori i naša povijest, barem otkako se bavimo politikom.